Očito da u igri Marsonije ima još dosta prostora za napredak. Međutim, igra nije na razini kakvu bi htio trener Miroslav Buljan, ali i navijači. Stručni stožer bijelo-crnih nada se kako prvenstvo bude odmicalo da će se i njihova igra dizati iz kola u kolo. Tako Brođane na trećoligaškom sjeveroistoku sutra u trećoj etapi očekuje gostovanje u Ludbregu kod Podravine, koja u prva dva kola ima oba poraza te je bez golova, ali i bez postignutog pogotka. U prvom kolu je Međimurje iz Čakovca uvjerljivo slavilo Ludbregu, dok je u prošlom kolu Podravina sa minimalnih 1-0 baš kao i Marsonija poražena u Peternici od Slavije. Prema tome, teško je reći tko je favorit u dvoboju između Podravine i Marsonije, koja će u Ludbregu učiniti sve kako bi se kući vratila s bodom ili bodovima. Nema velikih i malih momčadi, tako da jednostavno svaku utakmicu moramo shvatiti maksimalno ozbiljno, u nju ulaziti sa punim gasom, svaki igrač treba odigrati na granici svog maksimuma i ja vjerujem da će pristup biti pravi i u Ludbregu da će biti pravi pristup. Lakše je na jednoj gostujućoj utakmici osvojiti 3 boda nego 3 odigrati neriješeno. Tako da ćemo mi na svakoj gostujućoj utakmici ići po 3 boda. Ako poduzmemo sve da osvojimo 3 boda, na kraju odigramo neriješeno, ja neću biti nezadovoljan. Mislim da je liga, ko što se vidi, podjednaka. Znači da ne znamo puno ekipi, ali idemo gore. Isto kao u Pleternicu. Idemo, znači, odigrati utakmicu tvrdo, čvrsto i ako je moguće uzeti 3 boda. Mislim da to nije nemoguće i mislim da uz ove oporavljenike puno smo jači, puno smo konkretniji i da će to biti ok. Treneru Buljanu u konkurenciju za početnu postavu vraća se Alen Jelčić, kojeg nije bilo protiv Vukovara, budući je odrađivao kaznu zbog crvenog kartona zarađenog u Peternici. U prošlom kolu očekivalo se da će u zapisnik ući i vratar Ajdin Memović, međutim on još do tada nije dobio papire za registraciju iz Švicarske, koji su došli ovog tjedna. Gostovanje u Ludbregu sigurno će propustiti Marko Čanić, koji još uvijek nije dovoljno spreman za nastup. Jelčić je igrač koji je bitan za našu momčad, on je, rekao bi, uz još nekoliko 2-3 igrača, on je motor naše momčadi i sigurno da se i danas vidjelo da u pojedinim dijelovima igre da bi on dobro došao. Međutim, ja isto razmišljam na način koga nema, bez njega se može i mora i mi smo do ovih bodova došli i bez njega, a sigurno kad on dođe da će to još biti jedna dimenzija više. Mislim, kažem da će on biti pogotovo u veznoj liniji s njim tu čvršći i iskusniji normalno i da, kažem, ako se postavimo čvrsto i tvrdo kao u Pleternici i iskoristimo svoje šanse, mislim da ovaj nema razloga da ne uzmemo da li bod, da li 3. Dolazi ritam i kažem, mislim da ćemo mi tu biti spremni, da ćemo biti dobri, da ćemo biti odmorni i da ćemo biti pravi za uzeti bode. U prijateljsko-pripremnom dvoboju uoči sutrašnjeg gostovanja u Ludbregu, nogometaši Marsonije u utorak su s 5-2 zabilježili pobjedu u Gundicima protiv istoimene ekipe. Domaćin je imao vodstvo od 1-0 i 2-1, a onda su bijelo-crni stigli do očekivane pobjede, u koju su po 2 gola ugradili Hrvoje Mišić i Damir Mirković, te jedan Zvonimir Olić.